vijestima pogledajte. Održana četvrta sjednica Gradskog vijeća. Položeni vijenci povodom obilježavanja Dana neovisnosti. 10. izdanje golf turnira Ban Jelačić. Izvještaj sa četvrte sjednice Gradskog vijeća započinjemo aktualnim satom, temom zabrane odlaganja otpada u Zaprešiću. Prema rješenju nadležnog ministarstva, zabrana treba stupiti na snagu 15. listopada. Izvršenje bi dovelo do financijskih posljedica za grad ili do zagušenosti otpadom. Stoga je od vladajuće koalicije predloženo podnošenje zahtjeva o odgodi izvršenja zabrane. Urbanistički plan uređenja sanitarnog odlagališta Gradsko vijeće je donijelo 2011. godine. Odmah početkom 2012. odnosno po donošenju UPU-a naručena je novelacija idejnih projekata koji su postojali. Postojala je i studija o procjeni utjecaja zahvata na okoliš sanacije tog odlagališta. Međutim, u skladu sa izmijenjenim i zakonima i prostorno-planskom dokumentacijom UPU išlo se na novelaciju projekata. Projekti su novelirani i 2012. godine, znači prije godinu i pol, je grad Zaprešić dao zahtjev na ministarstvo, a što je sve sukladno zakonskim odredbama. Izradili smo, odnosno stručna ovlaštena osoba, tvrtka APO, d.o.o., izradila je elaborat. Elaborat o procjeni da li je potrebno ponoviti, odnosno provoditi ponovno postupak studije utjecaja planiranog zahvata na okoliš ili ne. Nadležnom ministarstvu je predan zahtjev sa tim elaboratom da donese rješenje da li je potrebno provoditi ponovno postupak procjene utjecaja tog zahvata na okoliš ili ne. I mi smo u siječnju ove godine, točnije 15. siječnja, dobili rješenje ministarstva da nije potrebno provoditi postupak procjene utjecaja zahvata na okoliš. I 16. siječnja je dan zahtjev za izdavanje lokacijske dozvole. 16. siječnja smo dali zahtjev za izdavanje lokacijske dozvole za sanaciju i zatvaranje postojeće plohe komunalnog otpada, ali i za dogradnju nove plohe komunalnog otpada, na kojoj će se do početka rada Županijskog centra za gospodarenje otpadom, a u Hrvatskoj je sustav gospodarenja otpadom nacionalnim, odnosno državnim planom gospodarenja otpadom i strategijama državnim određen kao sustav gospodarenja otpadom na županijskoj, odnosno na regionalnoj razini. Znači, mi smo išli na lokacijsku dozvolu za sanaciju postojeće plohe na koje se od 70-ih odlaže komunalni otpad, na dogradnju jedne plohe na koju će se odlagati dalje komunalni otpad do početka rada Županijskog centra za gospodarenje otpadom i na izgradnju pratećih građevina. Te prateće građevine koje će poslužiti i dok traje dalje odlaganje na odlagalištu na Inkeru, a i poslije kad zaživi Županijski centar koji će također služiti ovdje. 27. veljače smo dobili konačno pojašnjenje da nije potrebno niti ishoditi objedinjene uvjete zaštite okoliša u tom postupku. Krenulo se u postupku lokacijske dozvole s prikupljanjem svih potrebnih suglasnosti, uvjeta i mišljenja na nadležnih tijela i lokacijska dozvola je pred pisanjem, odnosno ja vjerujem da će on ima datum sutra, preksutra. Ukupna vrijednost koja je prvotno procijenjena za svu sanaciju, za sanaciju postojeće plohe i izgradnju nove i sve ove prateće građevine je 50 milijuna kuna. Inače, državni plan gospodarenja otpadom i sve nacionalne strategije predviđaju gradnje županijskih centara i pretovarnih stanica prvenstveno putem sredstava europskih fondova. Mi smo kao grad prijavili Ministarstvu regionalnog na njihov poziv da se dostave projektne ideje koje bi se financirale iz sredstava Europske unije i projekt sanacije odlagališta komunalnog otpada. Nismo prošli, nije riješeno zemljište, odnosno vlasnički odnosi. Prijedlog sad, znači ovo je sve bilo kao dokaz, odnosno iznesene činjenice, da se utvrdi da se u postupku, da je ovo odlagalište u postupku legalizacije, odnosno ishođenja dozvola. Inače, ovo rješenje je doneseno temeljem nadzora koje je inspekcija obavila u svibnju ove godine. Nije da opravdava, ali je ista inspekcija unazad par godina obavljala nadzor
i redovno obavještavana, barem ove zadnje godinu i pol, dvije, o statusu legalnosti odlagališta, odnosno o radnjama koje se poduzimaju. Prijedlog je grada da se, a to je moguće sukladno Zakonu o općem upravnom postupku, da javnopravno tijelo zatraži odgodu izvršenja rješenja. S time su se složili i oporbeni vijećnici, a Daniel Sajić pozvao je na ujedinjenje svih vijećnika radi pronalaženja trajnog rješenja. Ako trebate bilo kakvu pomoć, ovo nema veze s politikom, ovo je problem svih nas. Molim vas da nam se obratite i da pokušamo zajednički naći rješenje, jer ovo nije za frkancije. Hvala lijepo. SDP je pritom iznio i prijedlog osnivanja stručnog povjerenstva u kojem bi svaka stranka mogla predložiti jednu osobu. Gradonačelnik Željko Turk ostavio je otvorenu mogućnost takve suradnje. Istaknuo je da je od strane grada proteklih godina učinjeno sve što je bilo potrebno za dobivanje lokacijske dozvole za saniranje odlagališta. Naglasio je da se radi o administrativnom problemu koji se tiče cijele županije, a ne o nemaru gradskih vlasti. Dakle, ja vjerujem da ću do kraja ovoga tjedna, dakle, sigurno i nadam se imati rješenja za koja će sigurno biti da će građani imati isti standard odvoza smeća kao što je do sada i do daljnjega definitivno i iste cijene. Jasno, svaka je komentar, svaki prijedlog je dobro došao, ali Zaprešić se neće zagušiti u smeću. Pregled zbivanja nastavljamo prijedlogom o izmjenama u statutu i pravilniku o unutarnjem ustrojstvu i načinu rada dječjih vrtića Maslačak i Vrtuljak. Povod tome je usklađivanje sa Zakonom o izmjenama i dopunama Zakona o predškolskom odgoju i naobrazbi koji je stupio na snagu 30. srpnja ove godine. Taj zakon ima za cilj usklađivanje s europskim dokumentima vezanim uz odgoj i obrazovanje djece rane i predškolske dobi te važećim zakonima Republike Hrvatske. Izmjene i dopune odnosile su se na zamjenu nekih termina iz prijašnjih statuta i pravilnika. Prijedlozi novog statuta i izmjena i dopuna pravilnika za oba vrtića jednoglasno su prihvaćeni. Nakon toga je na dnevni red došao prijedlog odluke o uključivanju u projekt lokalne akcijske grupe Sava, zajedno s naseljima Sveta Nedjelja, Samobor i Brdovec. Lokalna akcijska grupa ili LAG je udruga civilnog, gospodarskog i javnog sektora određenog područja. Osniva se s ciljem razvoja i unapređenja kvalitete života na tom području uz provedbu lokalne razvojne strategije kroz zajedničku pripremu projekata i prijavljivanje za dobivanje sredstava iz razvojnih fondova Europske unije. Naziv predloženi grupe je Sava, kao rijeka koja objedinjuje te četiri jedinice lokalne samouprave. Ako LAG prođe na natječaju, mogu se dobiti sredstva Europske unije za financiranje rada prve godine tog LAG-a, te udruge, a i bitno sredstva za izradu te razvojne regionalne strategije. Prijedlog je prihvaćen uz opće odobravanje svih vijećnika koji su pohvalili uključivanje u ovaj projekt. Polaganjem vijenaca na spomen obilježje poginulim braniteljima Domovinskog rata i ove godine je započelo obilježavanje Dana neovisnosti. Delegacija grada, predstavnici brojnih udruga i članovi obitelji poginulih odali su počast onima koji su najzaslužniji za hrvatsku neovisnost. Upravo na današnji dan, 1991. godine, Hrvatski sabor je raskinuo sve veze s ostalim republikama i pokrajinama SFRJ. Time je proglasio neovisnost Republike Hrvatske o bilo kojem tijelu i pravnom aktu bivše federacije. Kao i svake godine, i ovdje smo ove godine na dan Hrvatske neovisnosti položili vijence, zapalili sve svijeće našim hrvatskim braniteljima, ljudima koji su dali ono najviše što mogu svoj život za slobodu naše države. Ovo je najmanje što možemo učiniti na spomen svim onima koji su i kroz povijest dali dio sebe da bi danas imali Hrvatsku, i koristim priliku da svima čestitam dan neovisnosti, a ujedno evo i čestitam nadolazeći dan grada. Golf klub Ban Jelačić slavi 10 godina svog osnutka i tim povodom održan je tradicionalni golf turnir. Danas igramo 10. Ban Jelačić kup, tradicionalni turnir s kojim smo točno prije 10 godina povodom dana grada otvorili ovo golf vježbalište i igralište. Lijepo vrijeme i uobičajeno dobra organizacija pobrinula se da broj igrača ove godine bude najveći do sada. Igra nam
rekordnih 47 igrača u svim kategorijama. Ovaj turnir tek je uvod u vrlo aktivnu jesen golf kluba Ban Jelačić. 21. sad za desetak dana je tradicionalni susret deveti put za redom sa škotskim juniorima. Naime, mi na nivou Hrvatske radimo razmjene. Naši najbolji juniori idu ljeti u Škotsku, a onda njihovi juniori dolaze u 10. mjesecu ovamo. I onda oko 11. imamo predsjednički Martinje Kup, koji je specifičan po tome što imamo olakšanja. Uz pomoć vina se spuštaju rezultati. Uz takvu organizaciju ugodno druženje je zajamčeno, te vas pozivamo da nam se i vi pridružite. 9. listopada u galeriji Razvid s početkom u 19 sati obilježava se 15. obljetnica turističkog ureda i akcije Kaži to cvijećem. 10. listopada na jezeru Zajarki s početkom u 10 sati održava se 12. tradicionalni šaranski kup u trajanju od 72 sata u organizaciji Športskog ribolovnog društva Šaran. 10. listopada u gradskoj knjižnici Ante Kovačić u sklopu ciklusa Pinklec na rame održat će se predavanje Mont Blanc 2013. Naša priča s početkom u 19 sati. 10. listopada u galeriji Anima u srednjoj školi s početkom u 19 sati i 30 minuta održat će se izložba povodom 10. obljetnice srednje škole Ban Josip Jelačić. 11. listopada u Vršilnici u Novim dvorima s početkom u 15 sati održat će se 4. izložba malih životinja. 11. listopada u Pučkom otvorenom učilištu u sklopu stand-up kabare scene možete pogledati predstavu Željka Konigsnehta Aplauz žalosnom varalici s početkom u 20 sati. Od 11. do 13. listopada u srednjoj školi s početkom u 11 sati održava se 15. međunarodni sajam gospodarstva. Od 10 sati možete se provozati turističkim vlakom, kočijom i uživati u bogatom kulturno-umjetničkom programu. Grad Zaprešić objavio je poziv za predlaganje programa javnih potreba u društvenim djelatnostima za 2014. godinu. Poziv za javne potrebe u društvenim djelatnostima otvoren je za područja predškolskog odgoja, školstva, kulture, tehničke kulture, sporta, socijalne zaštite i zaštite zdravlja. Više informacije o pozivu možete potražiti na web stranicama grada Zaprešića www.zapresic.hr.